Igra moći, kontrole i novca. Zvuči kao trailer za napeti triler, a zapravo opisuje našu svakodnevicu. U svijetu gdje informacije dolaze filtrirane, lako je izgubiti osjećaj za stvarnost. Koliko nam stvarno daju da vidimo? Što se događa iza kulisa globalnih financija? Ne radi se samo o zavjerama ili teorijama, već o činjenici da digitalno doba donosi nove načine manipulacije. Centralizirane institucije često odlučuju koje informacije dolaze do nas, a što ostaje skriveno. Kriptovalute i blockchain nude alternativu, transparentnost, autonomiju i mogućnost da sami provjerimo podatke umjesto da slijepo vjerujemo službenim izvorima. Naravno, ni kripto nije čarobni štapić, ali otvara vrata prema financijskoj stvarnosti gdje kontrolu imate vi, a ne netko iz sjene. Ako želite bolje razumjeti tko povlači konce, pratite nas dalje. Hvala na gledanju. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.